Odvjetnik iz Mostara Milenko Krčum tužio je Mostar Parking zbog izdane dnevne parking karte od 15 maraka u zoni 2 u ulici Kralja Tomislava 7C u mostarskom poznatom naselju Eksperiment. Kroz tužbeni zahtjev tužitelj je iznio kako ga je Mostar Parking uznemiravao u mirnom posjedu s pravom služnosti, odnosno da Mostar Parking nema pravo naplaćivati parking na parkingu za koji je on izričito tvrdio da je vlasništvo stanara. Nakon prvostupanjske presude bitku je dobio Mo Parking. U predmetu po mojoj tužbi za smetanje posjeda prava služnosti doneseno je prvostupanjsko rješenje kojim je odbijena moja tužba. Rješenje još nisam pročitao jer je upućeno u ured kolege Hakalovića koji me zastupao na glavnoj raspravi, ali i ne na pripremnom ročištu na kojem se moraju iznijeti sve činjenice i predložiti svi dokazi. Mogu samo na temelju onoga što sam pročitao iz objava na internet portalima iznijeti svoje mišljenje o dijelu objavljenog obrazloženja da se ne smatra smetnjom posjeda prava služnosti. Postupanje o propisima koje su donijele vlasti. Kao što li je pokazao Đorđe Balašević, vlast je vlast i ja to poštujem. Tu su paragrafi, pa zagrebi. Ipak čini mi se da je ta koncepcija vlasti anakrona. Što vlast može, a što ne može u odnosu na prava građana u demokratskom društvu, a posebice u zemljama članicama Konvencije za zaštitu ljudskih prava i temeljnih sloboda, nije jednako onom što je vlast mogla, primjerice austrougarskom pravnom poretku ili u doba komunizma. Napominjem da je grad Mostar, nakon što sam podnio tužbu, upisao u svojoj službi za katastra sebe kao posjednik. U vrijeme podnošenja tužbe u katastru je kao posjednik bila samoupravna interesna zajednica stanovanja. Naglašavam stanovanja. Ne samo to, grad je upisao sebe i kao posjednika zemljišta na kojem se nalaze zgrade u privatnom etažnom vlasništvu. Zar ne bi bila smetnja posjeda da je grad odlučio da Mo Parking stavi parking satove u naše sobe i kuhinje? Kad kolega odvjetnik Haris Hakalović i ja proučimo rješenje, odlučit ćemo hoćemo li izjaviti žalbu. Pitali smo i sustanare u ulici Kralja Tomislava 7 što misle o naplati kvartovskoga parkinga, kao i odluci suda u ovom predmetu. Ja ne razumijem u to šta je bilo, ali pretpostavljam da je htio da obezbijedi sebi parking prostor, jel, da je mislio da ima pravo posta. Ja sam tu uselila baku sve krvu. Znam da se u stan nismo nikad dobili obavijest da imamo parking. Parking nek se plaća svugdje. Sigurno. Svugdje nek se plaća. Ne može ništa, nema više ništa džaba. Ali da se odredi čovjeku kad dođe, ako stanuje ovdje, da mu se zna da mu je to mjesto, a ne da mu kaže nema ti mjesta, a on platio. Iz Mostar Parkinga također su komentirali ovu presudu. Sve ono što se ukazivalo kao temelj tužbe jednostavno nije imalo pravnu osnovu. Nama je bilo jasno da su ciljevi ove tužbe bili neki drugi, da tu nije bio cilj da se propituje nekakva ispravnost i pravni temelj rada Mostar Parkinga i naplata te dnevne karte. Sud je potvrdio, odbio taj tužbeni zahtjev i potvrdio da Mostar Parking temelji svoj rad na odluci gradskog vijeća i da u izdanoj karti nema ništa sporno. Mo Parking u svom radu ne razdvaja kvartovski od uličnog parkinga. Svi oni koji imaju povlaštenu godišnju kartu, oni parkiraju uredno ili u kvartu ili na ulici gdje pronađu slobodno mjesto. Dakle, grad je podijeljen zonski, ne u smislu kvartova i ulica. Nakon ove presude u medijima se pojavila informacija kako oni koji nisu platili kaznu u Mo Parkingu neće moći registrirati vozilo. Ovu informaciju provjerili smo u Ministarstvu unutarnjih poslova HNŽ-a, te kako su nam kazali, ona nije točna.